Različitim izobrazno-informativnim aktivnostima na području općina Petrijanec i Maruševec proveden je projekt Recikliraj i profitiraj. Projektom se ukazalo na probleme vezane uz otpad i pravilno postupanje s otpadom, što će u konačnici doprinijeti povećanju stope odvojenog prikupljenog komunalnog otpada i smanjenju količine otpada koji se odlaže na odlagališta. Projekt je vrijedan 566.000 kuna u odnosu na financiranje fonda. Općine sudjeluju u postotku od 15%, što znači da fond, odnosno Europska unija, financira projekt sa 85%, odnosno 480.000 kuna. U sklopu projekta bilo je različitih aktivnosti. Jedna od aktivnosti je i ova završna konferencija danas, a projekt je praktički započeo uvodnom konferencijom, a nakon toga se kretalo u izradu promo materijala i ostalih aktivnosti. Dakle, izrađeni su blokovi, kemijske, plakati, radijski spotovi, TV spotovi, novinski članci kojima smo htjeli utjecati na javnost i na nekakvo održivo gospodarenje otpadom na području ovih dviju općina u kojoj živi gotovo 11.000 stanovnika. Općine Petrijanec i Maruševec provedbom projekta osigurale su informiranost velikog broja stanovnika s područja općina, te ih upoznale s ciljevima gospodarenja otpadom kako bi smanjili proizvodnju otpada u svakodnevnom životu i koristili infrastrukturu za odvojeno odlaganje otpadom. Građani su izvrsno prihvatili, na svoju kućnu adresu dobili su promotivne materijale s uputama o održivom gospodarenju otpadom, odnosno o pravilnom recikliranju otpada, i vjerujemo da će se postotak otpada smanjiti kojega nalazimo, rekao je kolega, u prirodi, i da će to naravno imati veće učinke na samo naše zdravlje i gospodarenje otpadom. Završnom konferencijom u Društvenom domu Petrijanec prikazani su rezultati projekta na području svake općine, te predstavljene odrađene projektne aktivnosti. Što se tiče postotka razvrstavanja miješanog, odnosno svih ostalih količina otpada u odnosu na miješani komunalni otpad, općina Petrijanec vrlo dobro stoji. Međutim, brine nas povećanje svake godine količine miješanog komunalnog otpada u odnosu na referentnu godinu, i stoga nam Fond za zaštitu okoliša svake godine i pripisuje jednu određenu kaznu. Općina Petrijanec i van projekta provela razne aktivnosti za zaštitu okoliša. Prijavili smo na Fond za zaštitu okoliša nabavku kante za plastiku. 893 domaćinstva bi trebali te kante dobiti. Već skoro godinu i pol čekamo kante, pa ja se nadam da će to biti u prvoj polovici ove godine. Nadalje, provodili smo brojne energetske obnove, dakle isto tako zaštita okoliša putem emisije CO2 odlaska u atmosferu. I isto tako omogućili smo prikupljanje putem mobilnog reciklažnog dvorišta problematičnog otpada, naravno za sve mještane besplatno. Jučer smo bili na preuzimanju mobilnog reciklažnog dvorišta zajedno sa 4 općine, općina dakle Vinica, Cestica, Sračinec i Petrijanec. Mobilno reciklažno dvorište je dostupno za općinu Petrijanec svaku četvrtu srijedu, četvrtak i petak. I naravno omogućili smo prikupljanje glomaznog otpada besplatno u dvorištu općine svakim radnim danom. U općini Maruševec zadovoljni su rezultatima projekta. Zato jer smo kod naših građana pobudili svijest već nakon prvih mjeseci provedbe projekta da što više odvajaju otpad, time poboljšavaju standard sebi i nama u općini, zato da ne bi morali plaćati one stroge kazne koje je Europska komisija propisala zbog onih nekakvih godina prije gdje nismo imali dobro riješenu situaciju. Općina Maruševec je zajedno sa drugim općinama prijavila nabavku spremnika za odvajanje otpada, znači za papir i za plastiku. Ja se nadam, kao što je rekao kolega Posavec, da ćemo tijekom prve polovice ove godine dobiti te spremnike, zato jer općina Maruševec svojim sugrađanima mora podijeliti 3232 spremnika, što će uvelike poboljšati ovu situaciju. Općina Maruševec kreće u provedbu novog projekta za zaštitu okoliša. Mi smo prošli tjedan pokrenuli izradu projekta izgradnje velikog reciklažnog dvorišta, gdje ćemo i ostalim općinama ponuditi te usluge, tako da smanjimo s te strane povećanje otpada u okolišu i tako poboljšamo naše standarde. Projekt se financirao kroz operativni program konkurentnosti i kohezije od 2014. do 2020. sukladno pozivu koji je raspisalo Ministarstvo zaštite okoliša i energetike u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost.